prevezeni leteckou záchrannou službou. Premijer je u poslijepodnevnim satima sanitetskim vozilom prebačen u bolnicu gdje mu je pružena pomoć. Urađen je CT snimak te je prevezen na operaciju koja je trajala 5 sati, a izvela su je 2 operativna tima. Pacijent ima više rana čije će posljedice utjecati na njegov oporavak. Noći se podarilo. Ljekari su tokom noći uspjeli stabilizovati stanje pacijenta, a u toku su postupci koji bi trebali doprinijeti poboljšanju njegovog stanja. Situacija je zaista ozbiljna. Naš Goran Latković je u Banjskoj Bistrici. Gorane, evo upravo su objavljene informacije o zdravstvenom stanju premijera. Što još kažu liječnici? Zapravo nisu ih objavili liječnici, već je to rekao ministar obrane koji je inače najbliži Ficov politički suradnik i suradnik u vladi. On je održao konferenciju za medije u Bratislavi rekavši kako su liječnici uspjeli stabilizirati Ficovo zdravstveno stanje, ali da je on i dalje ugrožen. Nove informacije očekujemo vrlo skoro s obzirom na to da se ovdje sprema očito ispred bolnice i preskonferencija, ali za sada nije potvrđeno tko bi mogao na njoj govoriti. U svakom trenutku očekuje se dolazak i novoizabranog slovačkog predsjednika Pellegrinija helikopterom iz Bratislave upravo u Bansku Bistricu u bolnicu. Kako doznajem, želi se osobno informirati o zdravstvenom stanju premijera i razgovarati s vodstvom bolnice. Također, netom prije ovog uključenja završena je i konferencija za medije ministra unutarnjih poslova. On je govorio i o napadaču, rekao je da je bio Vuk Samotnjak, ali potvrdio da je sudjelovao na antivladinim prosvjedima koje je organizirala oporba. Jedan takav prosvjed dogodio se prije nekoliko tjedana u gradu Donja Krupa gdje se održavala sjednica vlade, a ispred zgrade gdje je bila sjednica, dakle, prosvjedovali su, odnosno bili su antivladini prosvjedi gdje se uzvikivalo živjela Ukrajina, izdajnici i dolje Fico. U Bratislavi je danas održano i Državno vijeće za nacionalnu sigurnost, sastao se i kabinet vlade, nakon svega se oglasila i slovačka predsjednica na odlasku Zuzana Čaputova. Ona je rekla da je uz cijelu ovu priču oko atentata glavna tema bila zapravo podizanje razine sigurnosti i povećanje zaštite za sve članove vlade. Očekuje se i njezin dolazak, odnosno govorilo se da bi ona trebala doći ovdje u Bansku Bistricu. Za sada to još nije službeno potvrđeno, jer pred njom, kako stvari stoje, još stoje određeni sastanci u Bratislavi. Pozvala je sve lidere političkih stranaka koje su parlamentarne stranke na hitan sastanak u svoj ured, a onda ćemo vjerojatno doznati hoće li se ona ovdje i pojaviti. Naravno, informirat ćemo vas i o idućim narednim emisijama. Tako je. Hvala ti lijepa za sada, Gorane, za ove informacije.